I činjenica smatera I činjenica smatera srpski gamer ljudi danas danas ću vam pokazati kako napraviti mašinu koja stvara kamen u Minecraftu. Ovo možete napraviti i na prezijanju. Za ovo će vam trebati kopa sa lavom. Bilo koji može sve osim vune i ovog, kako se zove, drveta. Da. I kopa s vodom, naravno, to sam zaboravila. Idete ovako, ja sam možete menjati, idete ovako, 7 koraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovdje idete 1 korak i opet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i opet spojite ovdje. I sad idete 3 koraka ovdje, 2 koraka pa na treću ovdje i sada sipite ovdje vodu, a ovdje kamen i kamen stvoren, da. A sad ću da uzem ja neki kram, kupim, ovaj dijamantski i kucamo game, mode, 0, vidite kako je to na prezijavanju. I kupite kamen, možda neki put i se gore. Samo pazite da ne upadnete u lavu i da vam kamen ne upadne u lavu. Evo, to je dosta. Kucamo game, mode,